Lijepi pozdrav svima. U prošloj lekciji naučili smo, odnosno ponovili znakove manje i veće, a u ovoj lekciji naučit ćemo ova dva nova znaka koja vidimo u naslovu. Pa prvo se idemo prisjetiti onih znakova manje i veće, budući da ovi novi znakovi imaju neke veze i neke sličnosti sa njima. Pa kao prvo, ovaj znak, kako njega čitamo, to je znak manje. Ili čitamo ga je manji od. Na primjer, kad imamo dva broja, evo na primjer brojeve 2 i 5, pri čemu je prvi broj manji od drugoga, kao što je ovdje 2 manji od 5, onda upisujemo taj znak između njih. Kako pamtimo da je to baš znak manje? Tako što znakove uvijek gledamo s lijeve strane, znači idemo s lijeve strane na desnu, isto kao što inače čitamo i pišemo s lijeva na desno. I kad idemo s lijeve strane, ako ovaj znak shvatimo kao dvije crte, znači gornju crticu imamo i donju, onda uočimo kakav je razmak između tih crtica tu s lijeve strane, da li je mali ili veliki, kakav je ovaj razmak na lijevoj strani u odnosu na razmak na desnoj strani. Pa ovaj na lijevoj strani je manji od ovog razmaka na desnoj strani, pa onda kad gledamo s lijeve strane, taj znak čitamo manje. Znači i ovdje 2 je manji, jer je tu mali razmak, 2 je manji od 5. E sad, osim toga znaka manje, postoji i znak kojeg pišemo tako da prvo napišemo znak manje, a zatim s ovom donjom crtom povučemo još i jednu crtu koja je paralelna s njom i ovaj znak čitamo manje ili jednako. Kako ćemo zapamtiti da se on tako čita? Pa tako da uočimo kao prvo da tu imamo ovaj znak manje, znači isti kakav imamo i gore. A drugo što trebamo uočiti su ove donje dvije crtice koje liče na znak jednako. Znači znamo da jednako pišemo tako da napišemo dvije vodoravne paralelne crte. E sad dobro, ove tu nisu baš vodoravne, na koso su, ali jesu paralelne. Zašto su na koso? Pa zato što u ovom znaku manje ova donja crtica je na kosu, pa onda i drugu pišemo paralelno sa njom i onda tu zapravo vidimo kao da je taj znak jednako ovdje. Dakle, ovaj znak čitamo manje ili jednako. Vidjet ćete ponekad na nekim mjestima da se taj znak može pisati i ovako, znači imamo znak manje, a onda ova donja crta nije paralelna s ovom zadnjom crtom, nego je dolje vodoravna. Znači, taj se isti znak može pisati i ovako. Ja više volim ovaj prvi način zato što se tu vidi i taj znak jednakosti. Gdje se taj znak koristi, pokazat ću vam kasnije u primjerima. Nadalje, sad se prisjetimo onog znaka kojeg znamo od prije iz nižih razreda, a ovo je znak veće. Znači, kad čitamo s lijeva na desno, dolazimo tu na ovaj veliki razmak, pa je to znak veće. I koristimo ga kad imamo dva broja, pri čemu je ovaj lijevi broj veći od desnoga, kao što je ovdje 10 veći od 8 i onda upisujemo taj znak. E sad, kao što smo slično znaku manje imali znak manje ili jednako, tako slično ovom znaku veće imamo znak veće ili jednako. Pišemo ga tako da prvo napišemo znak veće, a zatim opet s ovom donjom crtom radimo paralelu. Dakle, tu onda opet vidimo i znak veće i znak jednakosti, pa ovo čitamo veće ili jednako. I taj isti znak se može pisati na još jedan način, tako da napišemo znak veće, a zatim napravimo dolje vodoravnu crtu. Opet ja više volim ovu prvu verziju. E sad idemo vidjeti gdje se ovi znakovi manje ili jednako i veće ili jednako koriste i koja je razlika, na primjer, između znaka manje ili jednako i znaka manje, odnosno koja je razlika između veće ili jednako i znaka veće. Pa evo, imamo zadatke. Ispiši sve prirodne brojeve x za koje vrijedi. Pod a, kako čitamo ovo? Čitamo x je manje od 5, a pod b, kako čitamo ovo? X je manji ili jednak 5. Dakle, u A zadatku trebamo ispisati sve prirodne brojeve koji su, kao što ovdje piše, manji od 5, a u B zadatku sve prirodne brojeve koji su manji ili jednaki 5. Pa da vidimo koji su to brojevi u A zadatku, koji su brojevi u B zadatku i u kojem obliku ćemo napisati to rješenje.
Ajmo prvo riješiti A zadatak. Dakle, pitamo se koji su to prirodni brojevi manji od 5. Pa krenimo od nule. Da li je nula prirodan broj manji od 5? Nadam se da znate da nije. Naime, nula je manje od 5, ali nula nije prirodan broj. Prirodni brojevi su od 1 na dalje. 1, 2, 3, 4 i tako dalje. Znači, nulu ovdje nećemo pisati zato što ona nije prirodan broj. U tekstu zadatka nam piše da tražimo baš prirodne brojeve. Znači, od nule ništa. Da li broj 1 spada u brojeve manje od 5? Da. I da li je 1 prirodan broj? Je. Znači, 1 će sigurno spadati ovdje u rješenje. Znači, u rješenje spada broj 1. Da li broj 2? Zadovoljava li onda je manje od 5? Da. 3? I on je manje od 5. 4? I on je manji od 5, 5, on nije manji od 5. Znači 5 ne, 6 ne i tako dalje. Znači prirodni brojevi koji su manji od 5 su ovi koji smo sad nabrojali. E sad, rješenje se znači može napisati evo u ovom obliku kako sam ga ja sad napisala, samo nabrojite te brojeve. Međutim, to baš nije pedantno matematički napisano jer se u zadatku spominjao nekakav x. I u tekstu zadatka gore se spomenuo taj x i u ovom zapisu x je manji od 5. I taj x bi se trebao zapisati negdje ovdje i u rješenju. Pa neki učenici to onda zapisuju ovako, znači x je jednak nekom od brojeva. 1, 2, 3 ili 4. Međutim, ni taj zapis baš nije matematički točan. Zato što se znak jednakosti u matematici koristi kad imamo lijevu i desnu stranu koje su međusobno jednake, a ne da na lijevoj strani piše jedna stvar kao što je ovaj x, a na desnoj da tu sad ima više vrijednosti nabrojano. Znači, znak jednakosti se u matematici ne koristi za to. Kad bi pisalo samo x je jednako 3, to bi matematički bila dobra jednakost, ali to nije rješenje ovog zadatka. Znači, može pisati slovo i neki broj, ali slovo pa više brojeva to ne štima jer ne može x istovremeno biti jednak više brojeva. Pa ono kako bi se ovo ispravno matematički zapisalo je da napišemo vitičastu zagradu unutar koje ćemo nabrojati ove brojeve, znači od 1 do 4. Prisjetimo se da vitičasta zagrada je oznaka za skup, znači ovo je oznaka za skup čiji su elementi 1, 2, 3 i 4. A budući da je x neki od tih brojeva, znači ovaj x koji je manji od 5 može biti neki od tih brojeva, onda ćemo zapisati da je x element toga skupa. I kad to ovako zapišemo, to je ispravan matematički zapis koji je ujedno i rješenje našeg A zadatka. Dakle, ova tu dva ću staviti u zagradu, oni baš nisu neki precizni zapis. Ova prva dva zapisa pokazuju da je učenik razumio da se traže brojevi manji od 5. I on je nabrojao brojeve manje od 5, prirodne brojeve manje od 5, to je u redu. Ali nije baš ono sve precizno zapisao, nije to spojio s ovim x na način koji treba, tek kad ovako zapiše onda je to ispravno. Pa ćemo na taj način zapisivati i daljnja rješenja u ovim idućim zadacima. Ajmo sad na B zadatak. Što smo rekli, kako se ovo čita? Dakle, uvijek vam je bitno da naglas pročitate, ili barem u sebi jasno, da pročitate kako se čita cijeli ovaj izraz, a onda to kako se on čita vam i govori kakvi se brojevi ovdje traže. Znači, kako se ovo čita? X je manji ili jednak 5. Kad kažem manji, gledam ovaj znak manje, a kad kažem jednak, gledam ovu crticu ispod, jer ona mi dodaje ono ili jednak 5. Dakle, ovdje se traže prirodni brojevi, zašto prirodni, jer u zadatku piše prirodni brojevi x, koji su manji ili jednaki 5. Pa ajmo nabrojati sve prirodne brojeve manje ili jednake 5. Nulu opet nećemo pisati jer ona nije prirodni broj, znači krećemo od 1. Je li 1 manji ili jednak 5? Je. On je manji od 5, pa možemo reći da je manji ili jednak 5. Zatim 2 i on je. Isto tako 3 i 4. A da li bi možda još i broj 5 ovdje odgovarao, budući da je ovaj znak manje ili jednako? Znači, traže se oni x-evi koji su manji ili jednaki 5. Dakle, da, ovdje ćemo još i broj 5 dopisati jer je dopušteno da taj x bude jednak 5. To nam ova crtica kaže.
Dakle, u ovom slučaju x je element skupa u kojem su brojevi od 1 do 5. To jest, znači ovaj zapis čitamo, x je element skupa u kojem su brojevi 1, 2, 3, 4 i 5. I taj nam zapis zapravo govori da je x jedan od ovih brojeva iz zagrade. Znači, x je jedan od ovih brojeva od 1 do 5. Dakle, uočavamo li razliku između rješenja A zadatka i rješenja B zadatka? Dakle, razlika je samo u broju 5. U A zadatku 5 ne spada u rješenje, zato što se ovdje traže x-evi koji su baš manji od 5. Ne smiju biti jednaki 5, nego baš manji. Dok u B zadatku se traže oni koji su manji ili jednaki 5, znači nabrojat ćete i sve manje od 5 i one koji je jednak 5 i oni svi zajedno spadaju u rješenje. Prije nego što nastavimo sa sljedećim zadacima, još jedanput uočimo kako se čita ovaj izraz u A zadatku, a kako u B, jer ima jedna česta greška koju učenici rade kod čitanja ovog izraza u B zadatku. Dakle, još jednom, kako čitamo ovaj izraz u A zadatku? Čitamo ga, x je manji od 5. A što smo rekli kako čitamo ovo u B zadatku? Čitamo, x je manji ili jednak 5. Česta greška učenika je da ovaj izraz pod B čitaju, x je manji ili jednak od 5. Ova riječ od ne ide ovdje i ne paše ovdje. Naime, uočite što bi to značilo jednak od 5. Znači, uočite da vam je ovdje prije petice zadnja riječ jednak. Da li paše jednak od 5? Pa ne paše jednak od 5, nego paše jednak 5. A u ovom čitanju u A zadatku, koja riječ je prije petice? Prije petice je riječ manji, nije jednak, nego manji. Kad je manji, ne možete reći manji 5, nego manji od 5. Ali ako je zadnja riječ jednak, ne paše jednak od 5. Znači, ne ovako, nego čitamo x je manji ili jednak 5. Dakle, u A zadatku manji od 5, a u B manji ili jednak 5, bez riječi od. Slično tome, kako bismo čitali ova dva izraza? Ovaj pod C ćemo čitati, ajde prvo vi razmislite kako ćemo ovo pod C pročitati. X je veći od 5, a ovaj izraz pod D kako ćemo njega pročitati? X je kakav? Veći ili jednak 5. I ponovo naglašavam da ako to pročitate, x je veći ili jednak od 5, zbog ove riječi od, to nije dobro. Ne može biti jednak od 5, nego x je veći ili jednak 5. E dobro, sad kad smo razjasnili na što treba paziti kod čitanja toga, ajmo riješiti C i D zadatak. Pa idemo prvo riješiti C zadatak. Opet, da bismo ga riješili, prvo si pročitamo tekst zadatka, da se prisjetimo što se traži. Dakle, ispiši sve prirodne brojeve x za koje vrijedi, pod C, x je veći od 5. Znači, kakvi se ovdje brojevi traže? Pa oni koji su veći od 5. I još moraju biti prirodni. Pa dakle, koji su brojevi veći od 5? Koji je prvi prirodni broj veći od 5? Pa to je broj 6, sljedeći je 7, pa 8, 9, 10, 11, 12 i tako dalje. Ima ih beskonačno mnogo. Rješenje ćemo opet napisati u onom obliku kako smo već pokazali u A i B zadatku. Dakle, x je element skupa u kojem su brojevi i sad idemo nabrojati te brojeve koji su veći od 5. Dakle, rekli smo to su 6, 7, 8, 9, 10 i tako dalje. Ako ih ima još, to jest tako vrijedi i tako dalje, onda moramo staviti tri točkice da se zna da 10 nije zadnji, nego ide se i tako dalje. I zatvaramo vitičastu zagradu, to je oznaka za skup. I time smo riješili C zadatak. Idemo riješiti D. Dakle, u D zadatku se traže prirodni brojevi x za koje vrijedi. Ajmo to pročitati. Što mora vrijediti? Mora vrijediti da je x veći ili jednak 5.
Dakle, traže se brojevi koji su veći ili jednaki 5. Dakle, nabrojat ćete i brojeve veće od 5 i još i sami broj 5. Jer ovaj jednako kaže da i sam broj 5 treba nabrojati. Jel, onaj broj koji je jednak 5. Dakle, ajmo zapisati rješenje. X je element skupa. Od kojeg broja ćemo sad krenuti? Pa nećemo krenuti od 6, pa 7, 8 i tako dalje, kad nam još i broj 5 ovdje spada. Ako već hoćemo po veličini, onda ćemo sad krenuti od 5. Dakle, 5, pa onda ove koji su veći. Dakle, 6, 7, 8 i tako dalje. Možemo staviti tri točkice kad je iz nabrajanja jasno kako će se ići dalje. Dakle, jednostavno se broji dalje po redu. I zatvorimo vitičastu zagradu. Nadam se dakle da je jasna razlika između C i D zadatka. Ne samo razlika, nego da je jasno i ono što je zajedničko. Ajmo prvo što je zajedničko. Zajednički je ovaj znak veće. I u C zadatku tražimo brojeve veće od 5 i u D zadatku tražimo brojeve veće od 5. Dakle, to su brojevi od 6 nadalje. S tim da u C zadatku pišemo samo te brojeve koji su veći od 5, a u D ćemo još i sami broj 5 dodati u taj skup. Znači, ovdje krećemo sa 5 pa 6 i tako dalje, dok u C zadatku krećemo od šestice nadalje. Ajmo riješiti još par sličnih zadataka. U nekima će biti znak manje, u nekima manje ili jednako, u nekima veće ili jednako, da se još malo provježbamo u njima, a onda ćemo ići na produžene nejednakosti. Pa idemo riješiti još ove zadatke. Dakle, u E zadatku se traže svi prirodni brojevi x za koje vrijedi x je manje ili jednako 8. Dakle, ajmo napisati rješenje. X je element skupa. I sad tu moramo nabrojiti sve prirodne brojeve koji su kakvi? Manji ili jednaki 8. Ajmo se prvo sjetiti koji su prirodni brojevi manji od 8. Manji od 8 su 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. A onda još ovaj znak jednako, odnosno ova crtica kaže da ćemo i sami broj 8 još tu dopisati. Znači, koje smo to brojeve sad rekli? Rekli smo od 1 do 7 kao prvo, znači 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i onda još zbog ove crtice ide i broj 8. I time je riješen E zadatak. Idemo na F. U F zadatku se traže kakvi prirodni brojevi x, pa ovdje piše x je manji od 8. Dakle, traže se prirodni brojevi x manji od 8. Dakle, x je element skupa u kojem su brojevi koji su manji od 8, a to su od 1 pa do 7. I time je riješen i F zadatak. Idemo na G. U G zadatku traže se prirodni brojevi x za koje vrijedi x je veći ili jednak 36. Ajmo uočiti prvo ovaj znak veći. Koji su brojevi veći od 36? Veći od 36 su, prvi je 37, zatim ide 38, 39, 40 i tako dalje. Ima i beskonačno mnogo. Znači, počeli smo s brojem 37 pa nadalje. A zbog ovog znaka jednako, zbog ove crtice, tu će biti još i broj 36. Znači, ako ih hoćemo poredati po veličini, krenut ćemo sa 36, pa onda 37 i tako dalje. Dakle, x je element skupa 36, to je zbog ove crtice, a onda idemo na brojeve veće od 36, to je 37, 38, 39, 40 i tako dalje. Tri točkice jer ih ima beskonačno mnogo i zatvorimo vitičastu zagradu. H zadatak, traže se svi brojevi x koji su veći od 2 milijuna i 996. Dakle, x je element skupa i sad idemo nabrojati nekoliko brojeva koji su veći od 2 milijuna 996. Pa to je kao prvo 2 milijuna 997. Znači, sami broj 2 milijuna 996 nećemo nabrojati jer tu nema one crtice. Da je još i ova crtica tu, onda bi išao i ovaj broj.
2.996.000, ali budući da te crtice nema, onda on ne, nego ovaj 997, to je prvi, zatim 2.998.000, pa 2.999.000, ajmo još jednoga, koji je sljedeći broj kad dodamo još jedan? Onda je to 2.000.000, to jest 1.000, koji bi bio sljedeći? 2.001.001 i tako dalje. Sljedeći bi bio 2.001.002, pa 2.001.003 i tako dalje. I idemo riješiti još dva zadatka u kojima će u ovom skupu u kojem su rješenja morati biti puno brojeva napisano, ali ne idu tri točkice baš na kraju, pa da vidimo što ako je jako puno brojeva koje treba nabrojati, kako ćemo se tada snaći. Dakle, još dva zadatka ovog tipa. Evo, znači, u G zadatku trebamo ispisati sve prirodne brojeve x za koje vrijedi da je x manji ili jednak 3.001.000. Pa ajmo vidjeti koji će to biti x-evi. Znači, x je element skupa u kojem su kakvi brojevi? Brojevi koji su manji ili jednaki 3.001.000. Dobro, ovo jednaki mi kaže da će i sami ovaj broj 3.001.000 biti unutra. A koji su to brojevi koji su manji od 3.001.000? Pa manji su svi oni koji počinju od broja 1, znači brojevi 1, 2, 3, 4, 5 i tako dalje, do samog broja 3.001.000. Pa kako ćemo tako puno brojeva nabrojati? Pa to se radi tako da krenemo od prvih nekoliko brojeva, znači rekli smo krećemo sa najmanjim, to je 1, pa imamo 2, 3... I sad nećemo nabrajati sve redom do 3.001.000, nego ćemo staviti tri točkice, ali tu nećemo sad zatvoriti zagradu jer ne idu svi brojevi koji su veći od 3, već tu ćemo sad na kraju nabrojati nekoliko onih zadnjih brojeva koji spadaju u taj skup. Što smo rekli koji je najzadnji koji spada u ovaj skup? Pa najzadnji je upravo ovaj 3.001.000, on će biti u tom skupu zbog ovog znaka jednako. Znači 3.001.000 je onaj zadnji. Koji je predzadnji? Mi želimo nekoliko njih nabrojati od tih zadnjih. Znači koji je broj prije, onaj prvi prije, znači neposredni prethodnik od broja 3.001.000? Kad oduzmemo 1, to je 3.999.000. Koji je prije njega neposredni prethodnik? 3.998.000, pa prije njega je 3.997.000, 3.996.000 i tako dalje. Ajde, krenut ćemo s tih zadnjih nekoliko, recimo da krenemo sa 3.998.000, onda nakon njega ide 3.999.000 i nakon njega ide 3.001.000. I to je zadnji broj koji imamo u ovom skupu i zatvaramo zagradu. Dakle, ako morate ovdje navesti skup u kojem ima jako, jako puno elemenata koje nećete sigurno ići sve nabrajati, onda nabrojite prvih nekoliko, stavite tri točkice i zatim nabrojite zadnjih nekoliko. I onda zatvorite vitičastu zagradu. Ajmo vidjeti što ćemo sa H zadatkom. U H zadatku se traže prirodni brojevi x za koje vrijedi x je manji od 60.000.000. Pa da vidimo koji su to x-evi. Znači x je element skupa u kojem su brojevi, svi prirodni brojevi koji su manji od 60.000.000. Pa koji su prirodni brojevi manji od 60.000.000? Pa krenut ćemo sigurno s brojem 1. On je manji od 60.000.000, zatim 2, 3, 4, znači nabrojimo ih nekoliko, stavimo tri točkice i sad ćemo tu nabrojati nekoliko zadnjih, recimo barem tri zadnja. Koji je najzadnji koji će tu biti? Da li će ovdje 60.000.000 biti u rješenju? Neće, jer tu nema one crtice. Znači neće 60.000.000 biti zadnji, nego njegov neposredni prethodnik. Znači kad od 60.000.000 oduzmem broj 1, koji broj dobivam? Dobivam 59.999.999. Znači taj će mi biti zadnji.
Prije njega je 59.999.998. Prije njega je 59 milijuna, tog ću i zapisati, dakle 59.999.997. Recimo da od njega krenem, to je onih zadnjih nekoliko. Sljedeći je onda 59.999.998. Sljedeći je 59.999.999 i sljedeći broj za njega bi bio 60 milijuna, a rekli smo 60 milijuna ne spada u rješenje jer x mora biti manji, od njega ne smije biti jednak. Dakle, ovaj je zadnji u tom skupu. Evo vam sad nekoliko zadataka za vježbu koje su ovog tipa što smo do sad vježbali, a nakon toga ćemo ići na produženu nejednakost u kojoj ćemo koristiti opet sve ove znakove. I evo nam zadataka za vježbu. Prije nego što krenete na njihovo rješavanje, upozorila bih vas da ovdje više nemamo oznaku x za one brojeve kakvi se traže, već evo u drugom zadatku traži se da ispišemo sve prirodne brojeve b za koje vrijedi pod a, b je veći od 23 itd. To znači da ćete u rješenju pisati b je element skupa, pa onda u vitičastoj zagradi nabrojite koji su to brojevi. A u trećem zadatku imate još jedan detalj koji je drugačiji od onog što smo imali u dosadašnjim zadacima, ali neću sad reći koji je to detalj, već ga probajte sami uočiti i onda ćete u rješenjima vidjeti da li ste riješili kao i ja, da li ste uočili sve te sitnice. Dakle, predlažem da sad zaustavite video, riješite ove zadatke na papir, zatim pokrenite video da vidite da li ću ja prikazati ta ista rješenja, dakle da li ste dobro riješili, a onda ćemo nastaviti dalje sa produženim nejednakostima. Ajmo, zaustavite video sad. I evo nam rješenja. Sad zaustavite video pa provjerite da li su ta rješenja ista kao i vaša. I pazite i na ove tri točkice, gdje ih ima, gdje ih nema. To nam mora biti jednako. A onaj detalj iz trećeg zadatka koji sam rekla da morate paziti je taj što se traže svi brojevi C koji ne da su prirodni brojevi, nego piše da ovdje moraju biti iz skupa N0. To znači da ovdje u obzir dolazi i nula. Pa u A zadatku kad se traže svi takvi brojevi manji od 5, tu ćete krenuti od nule, jer se traže elementi skupa N0. Isto tako u B zadatku gdje su brojevi manji ili jednaki 2, opet krećete od nule. A sad u C i D zadatku gdje se traže veći od 97 ili veći ili jednaki 100, tu naravno nula ne igra nikakvu ulogu jer ona ne spada u te koji su veći. Dobro, idemo sad dalje na produženu nejednakost. Dakle, što je produžena nejednakost? Produžena nejednakost je izraz, evo na primjer, ovog tipa u kojem imamo zapravo spojene dvije nejednakosti. Dakle, vidimo da se ovdje dva puta pojavljuje znak manje. I kad je ta nejednakost napisana na način da je u sredini nekakvo slovo, onda tu nejednakost ne čitamo s lijeva na desno. Dakle, ovo nećemo čitati 1 je manje od x, je manje od 5, nego se takva nejednakost čita iz sredine, prvo na lijevu stranu, a onda na desnu. Dakle, krećemo sa x je i sad kad krećem na lijevu stranu prema broju 1, kako se ovaj znak čita, ali s desna na lijevo? Znači sad idemo od x-a prema 1. S desna na lijevo prvo nailazimo na ovdje gdje su crtice jače razmaknute, dakle više su razmaknute, pa ovaj znak tada čitamo veće. Dakle, x je veći od 1, a kakav je od 5? Znači sad čitamo s lijeva na desno prema petici. Kad čitamo s lijeva na desno, ovo je znak manje, jer prvo dolazimo na ovaj mali razmak. Znači, a manji od 5. Još jednom da pročitamo cijelu ovu nejednakost u komadu kako treba. Dakle, x je veći od 1, a manji od 5. I još da naglasim, osim što se taj izraz čita iz sredine, prvo na lijevu stranu pa na desnu, on se tako i zapisuje.
Znači, kad želite zapisati izraz x je veći od 1 a manji od 5, krećete ga pisati od x-a. I onda je veći od 1, pišem na ovu stranu i pazim na taj znak da bude odavde, zaista x je veći od 1, a manji od 5 zapisujem ovako. Znači, piše se iz sredine, prvo lijevo pa desno, kao što se i čita. Ajde da odmah i riješimo taj izraz, znači koji sve brojevi x zadovoljavaju ovo. Znači, rješenje će biti svi oni x-evi koji su element kojeg skupa. Sad još jednom pročitajte ovu nejednakost i slušajte što govorite, kakav taj x mora biti. Znači, x je veći od 1, a manji od 5. Dakle, moramo nabrojati sve brojeve veće od 1, a manje od 5. I koji su brojevi veći od 1, a manji od 5? Pa to su 2, 3 i 4. I to je to. Time smo riješili ovakvu nejednakost, to jest ispisali sve brojeve x koji ju zadovoljavaju. E sad, u produženoj nejednakosti ne moraju biti samo ovi znakovi koje čitamo veće ili manje, ovisi u kojem smjeru idemo, mogu biti i oni znakovi veće ili jednako i manje ili jednako. Pa kako ćemo ovakvu nejednakost pročitati? Dakle, opet idemo iz sredine, prvo na lijevu stranu pa na desnu. Ovo ćemo pročitati, x je veće ili jednako 1, a manje ili jednako 5. I koji će x-evi to zadovoljiti? Ajmo zapisati što će biti rješenje, odnosno koji brojevi zadovoljavaju ovu nejednakost. Još jednom pročitamo kako se ovo čita. X je kakav? Veći ili jednak 1, a manji ili jednak 5. Dakle, moramo nabrojati opet sve brojeve od 1 do 5. Samo je pitanje da li ćemo sad uključiti i te brojeve baš 1 i 5. Hoćemo li uključiti broj 1? Hoćemo, jer je tu kod jedinice ova crtica, ovaj znak koji označava i jednakost, koji dopušta da bude jednako 1. Znači, krećem sa 1. Dalje nastavljam s tim brojevima između 1 i 5. Dakle, 1, 2, 3, 4. Da li će na kraju ići broj 5? Pa hoće, jer i ovdje kod broja 5 imamo ovu crticu. X smije biti manji ili jednak 5. Dakle, da, ovdje ide i broj 5. I time smo napisali rješenja ove nejednakosti. Nadalje, moguće je da u produženoj jednakosti s jedne strane bude ovaj znak koji uključuje jednakost, dakle x je veći ili jednak 1, a s druge strane da ne bude taj znak koji uključuje jednakost, nego baš ovaj znak manje. Znači, kako će se ovakva nejednakost pročitati? X je veći ili jednak 1, a manji od 5. Ovdje bih ponovo naglasila ono kad ide ona riječ od, a kad ne ide. Sjećate se, to sam pričala i na početku videa. Dakle, ovdje recimo u ovoj prvoj nejednakosti x je veći od 1, a manji od 5. Znači, tu ide taj od jer nema one riječi jednako. U ovom drugom slučaju imali smo x je veći ili jednak 1, to je ovo tu, nema riječi od. Nema ovdje da umetnemo od, veći ili jednak od 1. Ne može biti jednak od 1, znači tu je bez od, veći ili jednak 1. A manji ili jednak 5, opet nema onoga od, ne može biti jednak od 5, znači nego manji ili jednak 5. A u ovoj zadnjoj imamo x je veći ili jednak 1, to je opet ovo, bez riječi od jer je tu ovaj jednak. A kakav je od 5? Manji od 5. Tu ide taj od. Pa pazite s tim od kad ide, kad ne ide. Kad god je riječ jednak, onda ne ide od. A kad je manji ili veći samo, onda ide i taj od. No dobro, i koji su x-evi ovdje rješenje? Rješenje su svi x-evi koji su iz kojeg skupa. Ajmo još jednom pročitati. X mora biti veći ili jednak 1, a manji od 5. Znači, idemo, nabrajamo sve brojeve od 1 do 5. Da li će pritom i 1 biti u tom skupu? Hoće, jer je tu ova crtica. 2 hoće, dakle redom idemo do petice. 2, 3, 4. Da li će 5 biti rješenje? Neće, jer ovdje nema one crtice da smije biti jednako 5, nego mora biti baš manje od 5, znači bez petice. Ovo je rješenje.
I četvrta mogućnost, kad već nabrajamo sve ove kombinacije, bila bi x je veći od 1, a manji ili jednak 5. Koji bi x-evi ovdje bili rješenje? Što smo rekli? Veći od 1, a manji ili jednak 5. Znači opet nabrajamo sve od 1 do 5. Da li će broj 1 ovdje biti među rješenjima? Neće, jer nema one crtice, ne smije biti jednako 1, nego baš veći od 1. Znači 1 nije, nego krećemo od 2, on je veći od 1. Idemo prema petici, znači 2, 3, 4. Da li će 5 biti rješenje? Pa hoće, jer tu je ova crtica, znači ide i 5. I ja vjerujem da je ovo bilo jasno i da možemo odmah na zadatke za vježbu iz ovog dijela. Evo, ovo su zadaci za vježbu. Predlažem da sad zaustavite video, pažljivo pročitajte što se u kojem zadatku traži, riješite ih na papir, a nakon toga pokrenite video da vidite svoja rješenja. Ajmo, zaustavite video sad. I evo nam rješenje zadataka. Nadam se da je sve bilo jasno. Ako vam se video svidio, lajkajte ga, pretplatite se na moj YouTube kanal i lijepi pozdrav svima!